Danas je četvrtak, četvrtkom je sjednica vlade. Kad su ovakva događanja četvrtkom, onda obično bude samo jedan ministar negdje izaslanik. Da, puno je posla. Pa vidite, ja sam pozvao sve državne dužnosnike, kao što inače radimo, za festu Svetog Vlaha i što je tradicija grada Dubrovnika. Ne možemo očekivati da će nas svake godine za festu svi oni dolaziti, jer to naravno i nije moguće obzirom na obveze, posebno obzirom na činjenicu da danas zasjeda vlada Republike Hrvatske. Dalje, ono što je također bitno za istaknuti, vrlo često kad bi dolazili visoki dužnosnici, a evo u mom mandatu i su bili više puta, dakle, premijer Andrej Plenković je bio dva puta na svečanoj sjednici i bio je dva puta na večeri od Kandelore. Jednom je bila i predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović, jednom je bio predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović i mi razumijemo kada postoje obveze da nisu uvijek u mogućnosti biti tu, ali ono što je ključno, oni su uvijek tu sa nama kada je potrebno riješiti problem, kada je potrebno investirati u infrastrukturu grada Dubrovnika. Imamo snažnu podršku vlade Republike Hrvatske i vjerujemo u nju i u budućnosti.